za mnoge ste najugodnije iznenađenje ovih izbora. Kako ste reagirali kad ste čuli da imate 4 vijećnika u gradskom vijeću? Pa dakle, najugodnije smo iznenađenje za svih, a i za nas samih. Kad smo krenuli uopće u ovo sve skupa, u ovu priču negdje oko nove godine, cilj nam je bio, ono, realno mislili smo, evo, ako se uspijemo nametnuti kroz ova 3-4 mjeseca, bit će dobro ako jedan ili dva vijećnika uđu unutra. I kad smo, evo, možda su nam nade probudile ove posljednje ankete, dan, dva prije samih izbora, evo i na naše iznenađenje, ono, vidjeli smo da se trud, evo, nekako isplatio, da su nas ljudi prepoznali i, evo, kad smo čuli za 4 vijećnika, evo, i sami smo bili zaista veseli, uzbuđeni. Super, sam zadovoljan. Vašu kampanju ste vodili pod motom Pametan grad. Šta je to Pametan grad? Pametan grad je jedan koncept svjetski, prije svega znači nismo ga mi izmislili, to je jedan smart city, dakle na engleski, jedan koncept upravljanja gradovima koji je već nekoliko godina prisutan u gradovima u svijetu. Kad smo davali dakle neku formu u našem programu, išli smo gledati kako to drugi gradovi u svijetu upravljaju u Europi, slični gradovi sličnih veličina kao Split, na koji način upravljaju svojim gradovima. I evo, vidjeli smo ovaj koncept i svidio nam se i rekli smo zašto to ne primijeniti na Split. Split to može. I htjeli smo zapravo gledati u budućnost. Nekakav nam je cilj da, ne znam, Split do 2021. zaista u nekoj mjeri postane pametan grad. Eto, to je nekakva naša ideja. Dakle, realizirati prije svega dobre ideje iz toga koncepta, podijeljen je u 6 modula. Pametna ekonomija, znači rješenja nekakva koja pomažu u ekonomskom prosperitetu grada, pametna pokretljivost, pametni ljudi, pametna gradogradnja ili pametni okoliš. Na kraju svega toga pametna uprava koja to sve mora objediniti i svime time upravljati. Ljudi su evo očito i prepoznali taj program, svidjela im se ta ideja i evo nadam se da ćemo ga uspjeti realizirati. A ko će to sve platiti? Za pametan grad trebaju i pametni ljudi. Šta mislite, je li Split spreman za takvu jednu, ajmo reći, akciju? Pa ovdje nekako u Splitu, možda i u Dalmaciji, ovdje šire uvijek nekako smo mi svi sami spremni više grintati, kritizirati, nego se uhvatiti možda nečeg raditi. Ali mislim da je zaista evo uspjeh ove naše liste na ovim izborima pokazuje da je ljudima možda dosta više toga stava. Zaista Split je u posljednjih evo 20 i više godina nekako sustavno uništavan i dosegnuo je neku, ja se nadam, zaista najnižu svoju granicu. Dakle, nadam se da niže ne može od ovoga i da nam jednostavno prestoji put naprijed. I mislim da su se ljudi ono nekako aktivirali, da su evo i u nama prepoznali ljude koji žele pomoći svom gradu i da, znate ono, lako je sjediti na rivi i promatrati, nekako kritizirati. Evo, razmislite kako bi vi promijenili nešto u svom gradu, u svom kvartu. Jedna mala stvarčica u vašem kvartu može učiniti čuda. Znači, nemojmo kritizirati, nemojmo gledati kako nešto ne valja, nego pokušajmo, potrošimo 5 minuta vremena sami razmisliti kako mi neke stvari možemo popraviti u svom gradu. Kako sam optimistična, to je za poludit. I šta sad, evo, ušli ste u gradsko vijeće i to sa 4 vijećnika. Hoće li biti lako realizirati sve te ideje i mislite li ulaziti u kakve kombinacije sa gradonačelnikom Baldazarom i nekim drugim vijećnicima? Pa, naši se neki stavovi o radu u tom vijeću, ono, poznati su od prije, tijekom cijele kampanje smo zapravo govorili da se mi zalažemo zapravo za suradnju sa svima. Znači, prvenstveni nam cilj razvoj ovoga grada i poboljšati neke stvari u gradu. I zaista mislimo biti pozitivna jedna snaga koja neće tu, ne znam, iz dišpeta spuštati ruku ili glasati protiv nekih. Uglavnom, za sve dobre ideje, za sve dobre projekte, za sve ono što je na dobrobit grada, građana i u skladu sa nekim našim programom za koji se zalažemo, za sve to smo raspoloženi za suradnju i za sve to glasujemo. Nećemo unaprijed potpisivati nikakve koalicijske sporazume, unaprijed koji će nam možda tražiti da automatski dižemo ruku za sve prijedloge. Jedna smo konstruktivna grupa ljudi koja dakle želi surađivati, želi sve dobre prijedloge podržati i zapravo ne traži nikakve protuusluge za uzvrat. Ja? Pošteni, čvrsti, nepotkupljivi. Kakvu biste ocjenu dali sad već bivšem gradonačelniku Kerumu?
Dobro, davala sam ocjene možda tijekom kampanje, možda sad više i nije primjereno davati ocjene. Ocjene su mu dali birači, time što ga jednostavno nisu izabrali. Mislim da mu je to dovoljna ocjena. Evo, sad se treba koncentrirati on sam sa svojih 5 vijećnika ovdje u vijeću da pokaže, evo, je li mu stalo do grada ili će sad možda biti, da kažem, možda ljut što su ljudi tako reagirali pa će to uvjetovati neke njegove reakcije. Ja se nadam da neće. Jednostavno, građani su pokazali dakle, da žele promjene, ne žele više takav način upravljanja ovim gradom. Ja se zaista nadam da nam sad predstoji jedno razdoblje u kojem ćemo evo, svi skupa shvatiti u kakvoj se situaciji nalazimo, kakav je budžet ovoga grada, koliko novaca imamo ili bolje reći koliko nemamo. Zapravo trebamo i pomoć ljudi izvan i pomoć naših ljudi, pomoć sveučilišta, trebamo ga što više uključiti ovdje, dakle da se napravi jedna, rekla bi, široka fronta ljudi koji će izvući ovaj grad iz stanja u kojem se nalazi. Znači, biti i puno aktivniji na privlačenju investicija izvan i na korištenju tih evropskih fondova koji su jednostavno kroz sve ovo vrijeme prolazili nekako kraj nas. Split je drugi grad po veličini u ovoj državi, predstavnik ove regije i mora zaista zauzeti to mjesto u državi. To zna i gospodin Kerum. U kampanji političari obećavaju sve i svašta. Da će otvoriti puno radnih mjesta, tvornica, željeznica i sve tako to. Koliko uopće lokalna vlast može od toga stvari realizirati? Lokalna vlast, odnosno, da kažemo, grad, dakle, on nije... ne može zapošljavati ljude. Znači, to nije firma koja će sad, ne znam, otvoriti 20 tisuća radnih mjesta. Međutim, evo kad smo razgovarali tijekom ove kampanje, dok smo radili svoj program, razgovarali smo evo sa raznim skupinama ljudi, ne znam, sa sportašima, sa kulturnjacima, sa udrugama raznim i tako dalje. Među ostalim smo razgovarali sa gospodarstvenicima upravo s ovim pitanjem kako grad može uopće pomoći, je li da se ovo, evo, kojim mjerama, što može učiniti ili da tu ekonomiju pomakne naprijed. Znači, niko nam se nije žalio, nema novaca, kriza je, recesija je, u takvoj smo situaciji, ne može se ništa napraviti. Svi su oni rekli od reda, zaista može se, znamo i kako možemo i što bi htjeli napraviti, ali, dakle, grad je taj koji treba stvoriti uvjete, koji treba, to je isto jedan buzzword koji svi kažu, trebamo stvoriti uvjete za investicije. Šta to znači? Ja? Ali... zaista, evo, razgovarajući s njima, zapravo grad treba biti na usluzi. Na usluzi građanima, na usluzi ljudima koji imaju ideje kako razviti neke stvari, na usluzi ljudima koji mogu i vratiti industriju u ovaj grad Split, ili neće nas samo turizam spasiti, ne može nam turizam biti osnovna grana. Znači, moramo vratiti neku industriju, ne mora to biti industrija, ne znam, dimnjaka i ne znam, nekakva, da tako kažem, prljava industrija, već ove moderne industrije 21. stoljeća, kreativne industrije koje, evo, možemo i suradnji sa sveučilištem razvijati, a evo, grad se treba potruditi, dakle, da to ostvari. Ali to se rijetko događa i to je jako teško. Evo, za koji dan ulazimo u EU, kakve su šanse Splita u EU? Pa ja bih rekla da se, evo, cijeloj državi se otvara jedna velika prilika koju moramo jednostavno iskoristiti. Nekako smo bili, ovako rekla bih, stidljivi u ovom korištenju tih evropskih pristupnih nekih fondova i tako, nismo se možda baš tu iskazali. Sad bi tu trebalo zaista aktivniju jednu ulogu preuzeti. Nadam se da nam se dakle, otvara niz mogućnosti za komunikaciju dakle, s jednom širokom zajednicom ljudi. Naši evo, studenti sveučilište može komunicirati na jedan jednostavniji način sa sveučilištem u toj Europi. Znači, nekakve granice, barijere koje su postojale do danas, mislim da će biti preskočene na lakši način, će nam otvoriti jedno veliko tržište, možda ga se ljudi boje, s čime ćemo mi na tom tržištu sudjelovati, ali to nam zapravo svima treba postati izazov. Znači, moramo raditi bolje i kvalitetnije, imati kvalitetne proizvode. Imamo ljudi koji mogu tu raditi, zapravo samo trebamo vjerovati u sebe i iskazati se i ne bojati se zapravo toga. Ljudi se boje, sad će navaliti, ne znam, jeftina radna snaga, dolazit će na ovakvi i onakvi ljudi, pokupovat će nam sve nekretnine i zemljišta i tako dalje. Ja se jednostavno toga ne bojim, moramo biti puno bolji, kvalitetniji i znati cijeniti svoju zemlju i ponuditi
ponuditi Europu, ono, Europi ono što nas karakterizira i Europa će to prepoznati. Ti u Hrvatskoj pjevaju, niko ne radi, svi pjevaju. Suprug vam je poznati hrvatski znanstvenik Ivica Puljak. E sad mene zanima, je li on kupuje cviće, je li ono baš romantičan, je li vas vodi vanka, kakav je opće privatno i kako ste se vas dvoje upoznali? Pa dobro, upoznali smo se na fakultetu, tijekom fakulteta, oboje smo završili FESB, znači diplomirani inženjeri elektrotehnike. Ovo je li romantičan, pa ja bih rekla, ako o romantičnosti razgovaramo, da je on puno romantičniji nego ja. Moram ga pohvaliti. To je ono, kako bih rekla, studentska priča koja, dakle, nakon fakulteta on je otišao je dalje se baviti zapravo znanošću, je li, znači upisao fiziku, diplomirao, magistrirao u Zagrebu, doktorirao u Parizu i evo već 20 godina se bavi znanošću, surađuje sa CERN-om, ovim švicarskim institutom i nekako je zapravo živi cijeli život između Splita i Ženeve i Pariza, evo 20 godina i neka njegova izjava je ovako bila u medijima, isto kad su ga pitali da li podržava to što, evo, ja se bavim politikom, rekao je, kaže, 20 godina je ona mene podržavala u mojem bavljenju znanošću i mojim putovima po svijetu, pa ću ja nju 20 godina u bavljenju politikom. Zaista velika podrška, bez njega zapravo cijele ove priče isto ne bi bilo. On je koordinirao je ovaj dio pisanja programa, koordinirao je ekipu koja je dakle sudjelovala u izradi toga programa, komunicirao sa ljudima na našoj listi koji su sa sveučilišta, znači on je bio nekakav kontakt s njima, tako da je zaista dosta sudjelovao u svemu ovom. I meni je to u redu. Kad imate malo slobodnog vremena, na što ga najviše volite potrošiti? Imate li nekakve hobije? Šta najviše volite raditi kad se opuštate? Čitate li knjige? Gledate li filmove? Izlazite li vanka? Pa, zapravo, najviše od svega volim plesat. Bila je neka, znam da me proganjaju me ovi neki sa salsa tečeva, jer sam rekla negdje u nekim novinama ili ne znam više u kojem mediju, sam rekla da ćemo upisati nakon ovih izbora, nakon cijele ove kampanje, da ćemo upisati salsa tečaj. Hoćemo. Baš sam jučer razgovarala sa jednim prijateljem koji je rekao ne sad preko ljeta, u 9. mjesec. Evo, to je stvarno jedno obećanje. Ne znam kad ćemo naći vremena za to, ali sigurno hoćemo. Zapravo, volim ove, ne znam, balinjera, partije, baterija, partije i tako, to je naša generacija kad se okupi i muziku iz tog doba. Zapravo to me zapravo najviše opušta i tu se nekako ispušem, istrošim. I tu je svakoj priči kraj.